Zbog pandemije broj mjesta bio je ograničen, pa je na stadionu Millennium u Donjem Kraljevcu bilo 1600 ljubitelja ovog atraktivnog motosporta. Kolega me pozvao, on je tu iz Hodošana, a inače smo oldtimeri, motori, pa onda tako, jedno drugo povezano, da. Nije prvi put, ali nakon dosta godina sam opet. Zima je luda na motore, tako. Za 15. rođendan najmlađeg Europskog speedway kluba, Svjetska motociklistička organizacija drugi put zaredom povjerila im je organizaciju najjače svjetske utrke. Što se tiče motosporta i uopće sportskih događanja, ovo je sigurno kruna svega toga. Nije slučajnost da su nam drugu godinu za redom dali, nikada do sad u povijesti challenge nije bio dva puta na jednom stadionu. Više od 60 utrka svjetskog i europskog ranga u 15 godina organizirali su vrijedni članovi jedinog speedway kluba u Hrvatskoj, koji ima i svjetskog juniorskog viceprvaka i europskog seniorskog prvaka Juricu Pavlica. Drago mi je da je došlo toliko publike i utrka, mislim da je bila sjajna. Ja sam sretan, iako rezultat danas nije dobar, uživao jesam, borili se jesmo do kraja. To je sport, jedan put je bolje, drugi put je gore, ali... ništa, radimo dalje, idemo naprijed. Gledatelji su uživali u dramatičnom raspletu utrke, u kojem su doslovce centimetri odlučivali o pobjedniku.